Većina ljudi razmišlja na jedan od sljedeća dva načina. Prvi kažu, prihvati ono što jest, budi sretan s onim što imaš, prihvati sebe tako kako jesi, polako sve će doći na svoje. I takvi ljudi uglavnom provedu život u nekoj osrednjosti i u nekoj samostvorenoj zoni komfora u kojoj baš i nema puno prilika za rast i razvoj. Drugi pa kažu, život je borba, ako ti to ne učiniš, nitko to neće učiniti za tebe. Uvijek možeš biti bolji, budi uspješniji, jači, bogatiji i cijeli život provedu u nekoj bitci, u nekoj utrci za više, jače i nikada zapravo nisu sretni s onim što imaju i onim gdje jesu. I ako na kraju života pitate i jedne i druge, ni jedni ni drugi nisu sretni. Prvi zato što su propuštali život i prilike koje im je omogućavao, a drugi zato što su u toj trci za više, jače i bolje zaboravili živjeti i posvetiti se onim stvarima koje su im zapravo bitne u životu. I sad se naravno možete zapitati, dobro, postoji li neka alternativa, neki drugi put koji možemo izabrati da ne završimo tako? Ako vas to zanima, ostanite sa mnom i saznajte u nastavku. Nikša ovdje sa portala Proizvodnja pristanka. Ako ste prvi put ovdje, pretplatite se na naš kanal i pogledajte linkove u opisu videa. A sada vas sigurno zanima odgovor na postavljeno pitanje. Možemo li izbjeći zamci osrednjosti i ostajanje u toj zoni komfora s jedne strane i toj trci za više, brže, bolje, jače, koju nikad nismo sretni i zadovoljni s druge strane? Odgovor je da možemo. Ali da bi krenuli tim srednjim putem, potrebno je kompletno promijeniti svoj način razmišljanja. Prvo, trebate razumjeti da vi niste ni svoj posao, ni vaša karijera, ni vaši uspjesi, ni vaši neuspjesi, ni vaša prošlost, ni razne uloge koje igrate u društvu. Vi kao ljudsko biće imate intrinzičnu vrijednost, bez obzira na etikete koje vam drugi pridodaju ili kojima vi sami sebe opisujete. Jer većina problema u životima ljudi nastaje kada vi svoju vrijednost kao osobe, odnosno svoj identitet, počinjete vezivati uz određeni cilj, stvar ili osobu. Jer što se dogodi onda? Kada ne ostvarimo taj neki cilj ili ishod koji smo željeli, ili kada izgubimo tu stvar ili osobu koja nam je bila jako vrijedna, mi ćemo to doživjeti kao gubitak dijela samoga sebe. I to će nas jako pogoditi. I ako se ti gubici i neuspjesi naredaju jedan za drugim, vrlo je lako moguće da razvijete taj mentalitet žrtve i da počnete sve te neuspjehe i gubitke tumačiti kao potvrdu da vi niste vrijedni, da vi to ne možete i da se jednostavno trebate pomiriti sa sudbinom da to nećete moći ostvariti. I naravno što onda ljudi rade? Tu frustraciju, bijes, tugu i nezadovoljstvo za tome, tako da pobjegnu u neku ovisnost ili u zabavu ili se zatrpaju u neki posao. Tako većina ljudi se nosi s time. A ono što uspješni ljudi rade drugačije je sljedeće. Oni će taj neuspjeh ili gubitak prihvatiti prvo, vidjeti što mogu naučiti iz toga, koja je lekcija koju mogu dobiti iz toga iskustva i početi iz početka. Neće to prihvatiti kao potvrdu da oni nisu vrijedni ili da oni nešto ne mogu, nego samo kao povratnu informaciju da trebaju pokušati na neki drugi način. Jer u životu ne trebate uspjeti 100 puta, trebate uspjeti samo jednom. Trebate pokrenuti jedan uspješan posao. Trebate pronaći samo jednu osobu s kojom ćete provesti život. I trebate biti dobri u samo jednoj stvari, ne u njih 10 kako bi bili uspješni. I jednom kada uspijete, nikome, uključujući i vas same, neće više biti bitno koliko ste puta prije toga pokušavali i niste uspjeli. Jer ljudi pamte samo pobjednike. Zato nađite cilj koji vam je bitan u životu. Pokušavajte, trudite se, radite na njemu i nemojte odustajati dok god ne pronađete način na koji ćete biti uspješni. A ako vam na tome putu treba pomoć i želite naučiti kako postaviti ciljeve koji ćete i stvarno ostvariti, koji su u skladu s vašim vrijednostima, talentima, vještinama i uvjerenjima, kliknite na link koji će biti u opisu videa i rezervirajte termin za besplatno savjetovanje sa mnom. A druga stvar koju uspješni ljudi rade drugačije je da se ne uspoređuju s drugima, već samo sami sa sobom. Jer dok god se vi uspoređivate sa drugima, o kojima zapravo ne znate ništa osim onoga što vam oni žele pokazati, ili dok god se uspoređivate sa svojom idealiziranom slikom samog sebe, odnosno tom nekom najboljom verzijom koju vi možete biti, uvijek ćete biti nezadovoljni i živjet ćete u tom jazu između onoga što želite i onoga gdje jeste. Ali ako promijenite taj način razmišljanja i počnete uspoređivati svoje trenutno ja sa svojim prošlim ja, gdje ste bili i tko ste bili kad ste tek krenuli na svoj put, kad ste tek
počeli taj put prema svome cilju, odjedanput ćete uvidjeti sve te male pomake i napretke koje ste u međuvremenu napravili i biti ćete motivirani nastaviti. Naći ćete radost i sreću u ovom trenutku u kojem ste sada, iako još niste tamo gdje želite biti. A u tome vam uvelike može pomoći pisanje dnevnika. Evo ovdje jedan dnevnik što ja pišem, jedan od njih 10. Što je zapravo najbolja stvar kod pisanja dnevnika? To što na kraju svake godine možete objektivno sagledati što ste radili te godine, kako ste se osjećali, što ste pogriješili, što ste dobro napravili i što sve možete učiniti da bi sljedeće godine bili još uspješniji i bolji. Jer bez obzira kakav je do sad bio vaš život, jeste bili uspješni ili neuspješni, jeste bili dobri ili loši u nečemu, to ništa ne govori o vašoj budućnosti. Vaša budućnost još nije napisana i vaša prošlost ne mora definirati vašu budućnost. Zato integrirajte ova dva načina razmišljanja uspješnih ljudi u svoj život već danas i vidjet ćete kako ćete s vremenom postati sretniji, a samim time i uspješniji. Toliko od mene u ovom videu. Ako vam je bio koristan, pritisnite like, podijelite ga s vašim prijateljima i ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. Do nekog sljedećega puta čuvajte sebe i druge. Vidimo se.